A sada vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radio televizije, dobro vam jutro. Ja sam Sandra Leskovar, a u današnjoj emisiji a sada vlada. Gost nam je potpredsjednik vlade, ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro vama i svim slušateljicama i slušateljima. Najdugovječni ministar. Više čak ste uh, u vladi nego što ovih sedam godina vlade uh, premijera Plenkovića. Jučer je predstavio u saboru u zbuku rad vlade u proteklih sedam godina. Ono što je važno je da u svom govoru je, je se osvrnuo na pet ključnih prioriteta programa vlade. Pa je, da. Jučer je bila ta jedna vrlo nezgodna, neobična situacija u Hrvatskom saboru. To su naravno i naši građani imali prilike vidjeti. Naime, predsjednik je imao jučer izvješće o stanju nacije i radu vlade za u protekli godinu dana, međutim, pripremljen je jedan sveobuhvatan, jedno sveobuhvatno izvješće za zapravo ovih svih sedam godina koliko ima, vodimo Hrvatsku, naravno na čelu s predsjednikom vlade međutim oporba je kao i uvijek nažalost izabrala ovu destruktivnu metodu nije dozvolila da naravno lupanjem su onemogućavali predsjednika vlade koji je naravno svoj, svoje izvješće odradio kako treba mislim hrabro i svi smo bili oduševljeni naravno time kako je predsjednik to isprezentirao ali mislim loša je to situacija budući da građane sigurno zanima kakvo je stanje države s obzirom na sve ovo što se i u ovom trenutku događa u hrvatskoj i svijetu kakvi, kakva je perspektiva što je učinjeno međutim ponavljam oporba je jednom destruktivnom metodom lupanjem nekulturom jednim neciviliziranim ponašanjem iako naravno bude u hrvatskom saboru i dobro je da postoji drugačija razmišljanja i ponekad i neke riječi koje se upotrebljavaju u svakodnevnom životu u žargonu borbe za nekakve ciljeve, programe i tako dalje. Međutim, ovo jučer je bilo zaista ispod svake razine. Međutim, ono što mogu reći, mi smo u ovih sedam godina imali zaista jako puno velikih postignuća. Radili smo vrlo u otežanim okolnostima i činjenica je da nas je zadesilo jako puno toga od korone koja je došla 2020. Neću spominjati probleme s agrokorom, neću spominjati sve požare, poplave. Međutim, korona, potrese, potrese naravno, koji je došao iza korone, jedan i drugi, tako da i ovaj rat u ukrajini koji je proizveo i poremećaje na tržištu i kad govorimo o cijenama, cijenama na tržištu i naravno da smo morali uz redovno ono što vi što ostvarujete što program i što su vam glavni ciljevi vade boriti se s tim velikim izazovima a usprkos tome E, smo e, napravili zaista velika postignuća. U tom smislu je i tih pet ključnih prioriteta, to je socijalna sigurnost, perspektivna budućnost Hrvatske, ekonomska suverenost, osnažena državnost i globalna prepoznatljivost Hrvatske. U svim tim segmentima su rezultati sjajni, a što se tiče mene, jer ja sam, pitanja koje ste mi postavili, jesam da, ja sam već zaista dugo u vladi, ovo ovaj je treći mandat, tako da evo i ja sam sa svojim radom, ali nebitan sam u toj cijeloj priči ja, ali imamo zaista velika postignuća i u ovom prometnom dijelu kojeg sam vodio kao ministar i tu mislim da smo napravili velike iskorake. E sada, vi ste nabrojali sve te elementarne nepogode koje je pogodila Hrvatska, pandemija nas je pogodila, evo sad imamo novu pandemiju na životinjama afričku svinsku kugu. Da. Uh, imamo dva rata uh, koji utječu jel, na cjelokupnu ovu situaciju. N može se reći niste imali sreće s ovim drugim uh, stvarima. Pa nismo. Ne, Dobro ne, ste i izvukli je, pa, na sve. Pa vi kad pogledate <clears throat> korona koja je došla, naravno neću reći da je svijet stao, ali imali smo u onom trenutku lockdown. Vi znate, prisjećamo se, nije to bilo tako davno kako, kako smo se situaciji našli, ali ono što je, Jako dobro da se Hrvatska za razliku od mnogih drugih europskih ali i svjetskih zemalja jako brzo oporavila. Mi smo se nakon korone e, vratili na 2019. godinu vrlo brzo kad pogledamo sve gospodarske pokazatelje. Drugo, mi smo u svim tim krizama donijeli smo šest paketa mjera ukupne vrijednosti 7,2 milijarde eura, pa i ovaj posljednji gdje zapravo ova posljednjih nekoliko paketa mjera koji su vezani uz energetsku krizu na način da nitko u Hrvatskoj, kad govorimo o građanima, kad govorimo o poduzetnicima, kad govorimo o javnom neprofitnom sektoru, znači škole, vrtići, gradovi, općine i tako dalje, nisu uopće osjetili povećanje cijene struje ni plina. To su je li to nijedna, vi to ne bite mogli napraviti da mi nismo zaista vodili jednu ozbiljnu makroekonomsku politiku, povećali smo kreditni rejting. Vi kad gledate mi smo e, jedna od rijetkih država uz Grčku e, na svijetu koji smo od početka ruske agresije na Ukrajinu jeli do danas da su nam sve tri kreditne agencije povećale e, kreditni rejting, sve, sve tri agencije, tako da smo, jeli, ali jedina smo sa investicijskim ratingom. To, je, to, to su velika postignuća. Da ne govorim on o rastu BDP-a, gdje smo uve u, te, u te tri godine, 2021. 2022. i 2023. naš gospodarski rast je 7,6%, znači treći smo u Europskoj uniji. Što želim reći? Znači stvarali smo jednu pozitivnu klimu, smanjivali smo poreze, E, otvarali smo mogućnost novim investicijama, koristili smo jako izdašno evropske fondove. Vi kad pogledate koliko je nama uz, u koheziju, znači u postojećoj perspektivi koja sad ide kraju 2023. zatvaramo i otvaramo novu, međutim kroz nacionalni program oporavka i otpornosti, to su strahovita sredstva gdje smo mi zapravo e, ne samo privatnom sektoru, nego i država razvijala i radila velike investicije. To su, mislim, vjerujte mi, to nije bilo lako, Zaista je bilo vrlo izazovno, ja sam rekao, evo i nedavno su me pitali, nismo imali puno trenutaka, da, on, onih ljepših trenutaka u životu, kad se možete malo proveseliti, kad možete se malo osloboditi od tog cijelog, cijelog pritiska koji je prisutan cijelo vrijeme, ali kad pogledamo unatrag tih sedam godina, zaista možemo biti zadovoljni. Mislim da krivo mi je evo jučer sam dugo sam u vladi dugo sam u politici gledajući ovo jučer u Hrvatskom saboru kasnije bio sam prisutan na toj raspravi koja je trajala nakon predsjednikovog izvješća kojeg oporba opće nije ona on je lupanjem onemogućila uopće i da čuje u čemu predsjednik mm -hmm. govori međutim u njihovim raspravama vi kad to slušate pa pazite da jednu stvar oporba jednu stvar ne kaže ljudi vi ste učinili nešto dobro za njih, sve, za njih ništa ne valja nema nikakvih postignuća sve što je učinila vlada dobro Uzmimo, od, uzmimo odgradnje Pelješkog mosta. To ne postoji, to se nije dogodilo. Znači, jedna destrukcija, jedan defetizam i ja ne znam š, kakvu oni poruku uopće šalju ljudima danas u Hrvatskoj, niti ohrabrenja, niti je li, pozitivnih nekih pozitivnih nekih stvari koji bi oni napravili. To za njih jednostavno ne postoji. Sava, sva ova pomoć, <kuh> ja pokušavam zamisliti zapravo da sva ova pomoć koja je e, upucana izbog potresa, e, izbog inflacije, i zbog poplava i svega ostaloga i na neki način pomogla stanovništvu što bi bilo da je bila usmjerena na primjer u gospodarstvo. Ako pogledamo 2016. godinu, BDP je bio na na razini od 80% javni dug. Ove godine dolazi na 60%. Ove godine dolazi na 60%. Nezaposlenost je bila oko 12% ako se ne varam 2016. Sada nam nedostaje radne snage. Dakle to sve pokazuje zapravo da gospodarstvo ipak uzima maha i da ide naprijed onaj najveći zapravo problem je taj što smo ušli u Evropsku uniju e, kao država sa najmanjom prosječnom plaćom mm -hmm. i tu, tu je zapravo e, nešto što treba popraviti i e, podići plaće sada da. u zadnjih godinu dana prateći inflatorne pritiske i plaće je. i mirovine su jesle ajmo reći ovako nekoliko podataka. U proteklih sedam godina mi imamo 265 tisuća više zaposlenih i 220 tisuća više osiguranika. Stopa zaposlenosti je porasla sa 61,4% na rekordnih 71,2%. A stopa nezaposlenosti je više nego prepolovljena sa 12,3 na 5,4% i ona je najniža od 1989. godine. Što se tiče plaća, mi smo u programu vlade predvidjeli da će prosječna plaća do 2024. iznositi 1008 eura, a taj prag dosegla je već i medijalna neto plaća koja u kolovozu ove godine iznosi 1004 eura. Prosječna plaća je u našem mandatu, kad govorimo ovih 7 godina, porasla za 55%. Znači sa 749 eura na 1163, što je povećanje od 414 eura, a minimalna plaća je porasla za, čak za 69%. posto mi ćemo i danas ovih dana imati odluku opet povećanju minimalne plaće znači u sve ovo što smo konstatirali dobro ste rekli imamo nikad više zaposlenih nikad manje nezaposlenih e, gospoda, gospodarski pokazatelji su sjajni e, ono što nam naravno što nam predstavlja određeni problem je radna snaga znači vi ste imali ovu, ovu turističku sezonu problem međutim i tu smo rekli idemo izdavati više radnih dozvola idemo dati mogućnost ljudima iz okruženja građanima onima jer potreba je za radnom snagom velika i uspjeli smo odraditi još jednu sjajnu turističku sezonu koja će evo vidjet ćemo pokazatelje bit će dani turizma kroz mje, mje, 15 dvadeset znači, tako pa će, mjeseca. mjeseca pa će uvjeti te pokazatelje znači usprko svim ovim izazovima i problemima Hrvatska financijski i gospodarski jako dobro stoji. Neću govoriti o svim tim postignućima još jedno. Međutim, ulazak u euro i Schengen, to su bila velika postignuća. Vidite, ja gledam jučer opor, oni negiraju Schengen, oni kažu Schengen više ne postoji. Nije točno. Znači, pogledamo ovu situaciju sada sa Slovenijom, nisu to više one granice koje su nekad bile. Postoje kontrole, što svaka država naravno... Zbog, i, situacije. I, zbog situacije, ali to je predsjednik dobro rekao, da mi takve odluke ne donosimo pogledajući susjednu zemlju. Hrvatska je toliko stabilna toliko je li međunarodna afirmiramo, mi gledamo okruženje i, prosu, i donosimo odluke prosuđujući naravno našu situaciju u tome okruženju trenutno stanje i ovo što je slovenija napravila nije po meni bilo možda prenajbolje ali gledamo nisu to sada tolke više granice tolika čekanja koja su nekad bila i vjerujem da to neće dugo ni trajati Postoje, to su jako dobre stvari koje ste nabrojali, međutim ovu vladu su pratile i brojne afere smjene ministara e, i svega ostaloga. Što ste naučili iz ovih sedam godina? Pa, dakle, da ne nat... spominjemo INU, e, HEP, sada je onaj novija afera. Što će se promijeniti? Pa vidjet ćemo zapravo, ja tu uvijek vidjet ćemo što će od svih tih afera i svega toga na kraju kad pravosuđe napravi, sudovi naprave svoj dio poslaka, svi ti postupci najprije krenu, pa jer za mnoge od njih još i nema optužnica i tako dalje. Ha, gledajte, teško je ponekad kad imate, jeli, imate, imate različite ljude, različitih profila, vi date nekom povjerenje, naravno u dobroj volji, ne znajući, ne znajući u principu da bi se nešto moglo dogoditi takvu. Jeli. Tako da nije naravno svako bi volio da toga nema, ali vidjet ćemo, ponavljam, što će se u svega toga dogoditi, ali oni svi oni ljudi koji su se ogriješili koji su radili nešto nečasno naravno njima kao takvima nije mjesto u vladi i mi danas nastojimo i naravno predsjednik vlade to on stalno i govori i naravno i da, da jednostavno ne možete jednog pojedinca vezati uz cijelu stranku ne možete jednog pojedinca vezati uz vladu to čujte to su postupci koji će pokazat će se zapravo što je od svega toga istina što je od svega toga naravno to vam stvara neugodnost i oporba to koristi međutim nema toga toliko koliko oporba želi to sve skupa i prenaglasiti i stvarati nekakvu mito korupciji a zapravo treba reći istinu ova vlada je sa svim svojim potezima stvorila okvir da se korupcija u hrvatskoj smanji na minimum jer nismo nikada e, za nijednog tog čovjeka o kojem je bilo da se radilo o ministru ili nekom predsjedniku uprave, bilo kome, opće se miješali u rad pravosuđa. To vlada i ne smije, odnosno istražnih organa. Tako da u tom smislu, čujte, imate, kad ste na vlasti dugo godina, a mi jesmo već evo sedam godina i zaista odradili smo sjajne stvari, imate i nekih stvari koje se događaju u tom pravcu, jer na vlasti ljudi, pojedini ljudi kad dođu na određene funkcije, onda neću reći da izgube osjećaj za, za realnost i za stvarnost ali nekad ih to malo ponese nadam se da ćete kontrolirati te koje je ponijelo to je možda evo škola veći monitoring na upravu na državna poduzeća na nekakve takve stvari zapravo gdje postoji mogućnost da se evo, ovakve stvari događaju. Ono što je dobro da umirovljenici koji su zaista bili loše plaćeni, za svoje mirovine su bile izuzetno niske, oni su zapravo najviše prosperirali u ovih zadnjih godinu dana. Njima su mirovine rasle, dobivaju dodatke, dobivaju je. kako bi zaista lakše odnijeli i inflaciju i sve ovo što se... je, je prosječna reči. mirovina podigla se za pedeset tri posto par podataka i ona iznosi petsto četrdeset eura najniže mirovine su se podigle za šezdeset posto mislim to su veliki brojevi naravno da bi i mi svi htjeli naravno koji i naši umirovljenici da je taj povećanje još i veće ali radi se na tome znači sveuku, sveukupna mirovina ona je dosegla negdje oko 40 oko 50 posto prosječne plaće uz to je povećanja i na, nacionalna naknada za starije omogućeno je korištenje osobne mirovine uz obiteljsku povećane su obiteljske mirovine i tako dalje i tako dalje znači činimo sve i kroz ove pakete mjera ponavljam koje su ukupne vrijednosti 7,2 milijarde eura da taj e, pritisak koji je trebao se dogoditi u, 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 po, poremećajem na tržištu da cijene struje i plina nisu, nisu se povećavale da s jedne strane povećavamo i mirovine i prosječne plaće a s druge strane štitimo standard ljudi kroz ovim mjerama. Mislim da je to da smo zaista pogodili ono usredu što se kaže. Kada gledamo neke druge analize Hrvatske, pravosuđe, povjerenje ljudi u sustav je na dosta niskoj razini. Priprema se velika reforma pravosuđa iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti ne samo da se gradi trg pravde, dakle nije sve uzgradi. Da, da, iako da. Infrastruktura je infrastruktura jako bitna, znači vi morate znati da postojeća infrastruktura kad govorimo o pravosuđu je e, ograničena. Znači, evo ja moje sjedište ministarstva je u Kockici, mi smo zapravo našu onu veliku dvoranu koja je za, sas, za kongrese nekad služila, ona služi za za rasprave županijskog suda. Znači, ja mislim da vi morate ljudima dati e, napraviti adekvatno mjesto gdje mogu raditi, gdje mogu provoditi raspravo. Mislim da je to jako bitno, da nisu skučeni, da nema. Tako da u tom smislu i ta granja infrastrukture, kad govorimo o pravosuđu i sa trgom pravde, ali i općinskim sudom u Rijeci i drugim investicijama koje će se dogoditi u pravosuđu, mislim da, je to, mislim da je to dobro da se radi. Imamo euro kao valutu, je. mnogi su ga krivili za inflaciju, međutim nije on jedan kriv, jer inflacija u zemljama koje nisu uvele euro je pokazala se puno viša. Da, pa to jesu da. bile procjene. Možda u dobrom trenutku neki kažu da nije dobar trenutak, ali evo, s obzirom na, drugu, na inflaciju zemalja koji nemaju euro, izgleda da je ipak bio dobar trenutak. Ma bio je naravno da je bio, mi protivnici eura i bilo ih je naravno međutim znali smo i onoga trenutka kad se uvodio euro od svih onih dobrih strana koje nudi ulazak u euro je bila ta da će inflacija sigurno biti manja nego u onim državama koje ga nisu uvela i to se pokazalo što se tiče inflacije vidjeli smo da je ona bila ona imala trend pada u ovoj godini međutim ona je nešto u kolovozu bila porasla mi smo odmah na razini vlade donijeli paket mjera koji je imamo rezultat to da je ona u rujnu opet pada na 6,6%, procjene su bile 6,7%, na kraju je bilo 6,6% i realno su procjene i HMB-a, ali i u nas u vladi da će ona padati do kraja godine i ona bi u sljedećoj godini trebala biti na među 2 i 3%. Tako da, što se tiče inflacije, naravno ona je stvorila određenu, određeni pritisak na građane i sve ova povećanja i plaća i mirovina se jednim dijelom neću reći, poništila sa povećanjem inflacije, ali ne u cijelosti. Znači, ne u cijelosti, ne, znači, u, u, ipak je povećanje i plaća i mirovina bio veći nego što je to rasla inflacija, ali smo naravno s ovim paketom mjera, ponavljam, išli, išli u tom pravcu da, da naravno ova inflacija bude manja. Europa, neke zemlje već u recesiji, neke na samom pragu, mi se još uvijek držimo. Pa držimo se i procjene su dobre. I što se tiče gospodarskog rasta, očekujemo to i u sljedećoj godini, naravno pratimo što se događa u svim državama i Europske unije i svijeta i nismo izolirani otok, ali mislim da mi možemo ovakvim tempom, ovakvim smjerom zadržati pozitivne rezultate i u sljedećoj godini imamo pet minuta do kraja vrijeme da prođemo naravno i vaš resor mm. e, rekli smo u ovih sedam godina velika do, postignuća e, završavanje cesta e, pc kroz slavoniju baranju pelješki most e, dovršetak autoceste zagreb sisak do uskrsa iduće godine e, tu je i tunel učka e, križišće rijeka žuta puno toga se radi ono pitanje koje mene zanima zapravo je evo učka nam je nekakav tunel učka primjer domaćih tvrtki koje odrađuju posao većinom domaće uh -huh. rade upravo uh, uh -huh. taj dio uh, koliko zapravo uh, svi ovi planovi oko izgradnje investicije u željeznicu uh -huh. u ceste i sve ovo što je najavljeno može potaknuti uh, domaće tvrtke da više participiraju u tim poslovima pa gledajte naravno veliki investicijski ciklus oko 3,5 milijarde eura ulažemo u prometnu infrastrukturu sa svim projektima koje ste nabrojali to su velika postignuća u posljednje vrijeme ono što nas očekuje je ulaganje u željeznicu u sljedećih desetak godina budući da smo autocestovnu cestovnu lučku infrastrukturu zračne luke uglavnom jako dobro pokrili da ja to sve skupa sad ne nabrajam cilj je da domaće građevinske tvrtke građevinske tvrtke budu uključene u sve te projekte to su naravno međunarodni natječaji di ne možete preferirati nikoga ali vidim da je taj građevinski sektor i u obnovi, a i ovdje u gradnji infrastrukturnih projekata ojačao, da sve imamo sve više domaćih tvrtki koje su nekad bile srednje u ono vrijeme recesije sada postaju velike, što je dobro. Projekata će biti jako puno, to je naravno prilika i za njih, tu je konkurencija velika, to treba reći, ali vjerujem da naše tvrtke kao direktni izvođači, ali kao i podizvoditelji imaju prostora da jačaju i da budu još snažniji. Tvrtka Hrvatske željeznica? Pa HŽ ima tri HŽ, jedan je infrastruktura koja gradi infrastrukturu, kargo kojih smo stabilizirali s nagodbom onom koju smo odradili prošle godine. Kargo je danas stabilan, nema nikakvih problema, posluje normalno. Idemo prema pronalasku strateškog partnera, budući da nam to i je cilj, da u konačnici s nekim tko je zainteresiran kargo još više bude prisutan, mi želimo kargo da ostane, da bude ovdje, jer mislim tih 50% tržišta koje on drži u Hrvatskoj je jako bitan i za njega i za, naravno i za državu, da postoji takav jedan operater. Što se tiče HŽ Putničkog, on je u trenutnom modernizaciji novih vlakova, modernizira se sam sustav hrvatskih željeznica, a gradnja infrastrukture sljedeći deseta godina će obilježiti ovih ovaj investicijski ciklus koji će biti u prometnoj infrastrukturi. Nije 6 milijardi eura je planirano ulaganje. Evo jedna novina, mi ćemo jedna novost, mi ćemo prvi prvog popisati ugovor sa EIB-om, dižemo kredit od 900 milijuna eura za gradnju svih onih pruga koje Evropa ne financira, znači lokalnih, regionalnih koje nisu na koridoru, tako da ćemo evo uz ove europske fondove graditi i obnavljati infrastrukturu pruga Postojećih pruga što je jako dobro Znači ide ulaganje u 900 milijuna eura Ide i veliko ulaganje u luke Međutim Brodogradnja nam baš nekako I ne ide da. Nikako na zelenu granu Ima problem i 3. maj i uljanik Pa što se tiče gradnje luka Mi smo definirali ove velike luke Rijeka je dobila kontenerski terminal Braj, Brajdicu Naravno sa Zagrebačko obalo Koja će početi pet ploče su naravno ok, u Zadru je novi kontenerski terminal, ove male luke, obnova ovih malih luka ide jako dobro i to su taj investicijski ciklus obnove riva i tako dalje. Što se tiče 3. maja i Uljanika, evo, bit će ubrzo jedna odluka, idemo u 3. maju dovršiti onaj brod koji je potreban da bi 3. maj još jedno vrijeme imao zaista ima posla koje treba završiti. Što tiče uljanika, on je trenutno u stečajnom postupku, prodaje se na, u, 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 traži se partner koji bi to preuzeo, vidjet ćemo što će pokazati novo ročište. Međutim, gledajte, država je do sada puno ulagala i dala brodogradilištima i mi ćemo učiniti sve da, se, da ih treći maj i, i Uljanik i dalje posluju. Međutim, uzimajući u obzir e, njihovu perspektivu tu odluke koje će država donositi moraju biti vrlo pametne i mudre da. Ne odemo u crveno što se kaže. Da ne odemo u crveno, e, ono što mnogi zapravo ističu da e, je jako teško naći strateškog partnera, kažu da su Pa ima česi bili već gotovi kupci. Samo nisu bili, nisu bili, oni su dali uvjetnu ponudu, nisu oni bili, to su više medijski se prikazivalo, nije to tako. I ono što su oni ponudili, znam to, da sam u to uključen, nije bilo ono jeli, što je država mogla prihvatiti u tom trenutku, budući da je bilo vezano za poslovanje nekih njih drugih njihovih tvrtki u Hrvatskoj. Ali pustimo to po strani. Ponavljam, država će učiniti sve da i trećima i Uljanik nastave svoje aktivnosti. Ministre ili potpredsjedniče vlade, kako god. Da. Hvala vam lijepo što ste bili gost danas u emisiji hvala A Sada vlada. Pratit ćemo, naravno, i dalje vaš rad konstruktivno kritizirati. Evo, to je u redu. To je možda dobro. To je u redu. Je hvala vam lijepo što nam. Hvala, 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 hvala A sada vlada.